Ne smiješ biti s njim, on je iz neugledne obitelji. Zaslužuješ puno bolje! Nije ona za tebe, umišljena i bahata. Nikad neću dozvoliti da budeš s njom. Romeo, o Romeo. Zašto si, Romeo? Zataji oca, imena se svog odreci ili nećeš. Prisegni samo da me ljubiš, ja se neću više zvati Capuleti. Pa da slušam ili da govorim već na to. Tvoje ime je moj dušmanin. I da Monteki nisi, bio bi što jesi. Što je to Monteki? Nije to ni ruka, noga, mišić, lice, nima koji drugi dio muškarče. Daj, o, uzmi kakvo drugo ime. Što je to ime? Što ružom zovemo? Da je nešto drugo, isto bi mirisalo. Romeo bi, i da Romeo se ne zove, zadržao to drago savršenstvo. Odbaci ime to, Romeo, i mjesto njega što nije dio tebe, svu mene uzmi. Držim te za riječ, ti mene zove ljubav, a ja ću se prekrstiti, više nikad neću biti ljubav.